proljetno planiranje cvjetnjaka započinje jesenskom sadnjom lukavica. Danas u vrtlarskoj radionici by Pevex pokazat ću vam kako se lukovice sade. Optimalno vrijeme za sadnju započinje kada lišće krene padati sa stabla. Prije same sadnje važno je pregledati lukovice i one moraju biti čvrste i bez znakova truljenja. Podsjetnik za sadnju najčešće se nalazi u originalnom pakiranju samog proizvođača. Dubinu sadnje određuje sama veličina lukovice. Mjesto za sadnju dobro je označiti drvenim štapićem. Iako lukovice nije potrebno prihranjivati, u sadno mjesto poželjno je dodati svježi kompost. Svaka lukovica ima dva kraja, onaj šiljasti vrh zapravo se sadi prema gore. Razmak između lukovica najjednostavnije je odrediti sa dva prsta. Nakon postavljanja lukovica na sadno mjesto, potrebno ih je do razine zemlje pokriti svježim supstratom. Kako bismo lukovice zaštitili tijekom zimskih mjeseci, odlično će poslužiti sjeno. Dok lukovice ne izrastu, štapić će biti podsjetnik gdje smo ih zapravo posadili. Nadam se da će vas ovaj video potaknuti da i vi sami posadite lukovice. Vidimo se u novom videu.